Mislim da smo od prve do zadnje minute odigrali stvarno jednu odličnu utakmicu. Još smo se jednom uvjerili da je obrana temelj svega, i ako nismo na, što se reče, 300% svojih mogućnosti, da teško možemo ikoga pobijediti. Momci su pokazali karakter, jer nakon dva teška gostovanja i dva poraza u samo 7 dana treću utakmicu ovako odigrati, mislim da to samo pokazuje kakav karakter i kakav karakter ima ova ekipa. Tako da još jednom čestitam svima i nadam se da su gledatelji koji su mogli gledati preko ovih live streama da su uživali u utakmici. Već u srijedu slijedi nova utakmica. Potvrda, to jest ona 3 boda tražite prvenstveno za spas, za ostanak u prvoj ligi, a potom za potvrdu čak 3. mjesta. Pa evo, mislim, prvenstveno nama je cilj bio da mi osiguramo opstanak, ali sad je glupo priča uopće više o opstanku, sezona je duga. Mislim da trebamo biti čvrsto na zemlji, da idemo utakmicu po utakmicu. Ovo nam je 4. utakmica u 10 dana, ali mi Alumus respektiramo, ali ono što mi želimo je završiti prvi dio sezone sa pobjedom i ostvariti taj odličan bodovni učinak od 18 bodova.